Projekt Garancija za mlade u Hrvatskoj u stvari startao prije 3 godine vladinim aktivnim mjerama zapošljavanja kojima je poslodavcima omogućeno da bez troškova prime mlade ljude na stručno osposobljavanje bez zasnivanja radnog odnosa. Država je takvima osigurala naknadu u visini najprije 1600, a potom 2400 kuna, ali im i omogućila da poslije 1 godine osposobljavanja ravnopravno konkuriraju na tržištu rada. Pokazalo se da je to jedan od najboljih mjera vlade koja u ovom trenutku je omogućila da preko 40 tisuća mladih ljudi stekne tu godinu dana radnog iskustva, 60% od njih dobije radno mjesto unutar godine dana. Garancijom za mlade u nastavku realizacije država pokušava novom aktivnom politikom novopridošlom mladom čovjeku na Zavod za zapošljavanje osigurati zaposlenje, naukovanje, vježbeništvo ili dodatno obrazovanje, i to unutar samo 4 mjeseca od dana prijavljivanja na Zavod. Pa se otišlo još jedan korak dalje, dodao je ministar. Pa je od 1. siječnja ove godine uvela onu fiskalnu olakšicu koja poslodavcu koji zaposli mladu osobu na neodređeno vrijeme omogućava da bude oslobođen od doprinosa na plaću, onaj bruto 2, kroz 5 godina. A dosadašnji krajnji rezultat te mjere je 26 tisuća novozaposlenih mladih na neodređeno vrijeme. Aktivne mjere zapošljavanja, pa i one što se tiču mladih, a u Hrvatskoj se mladima smatraju osobe do 29 godina starosti, rezultirale su značajnim pomacima. Iako nitko nije spomenuo koliko tome doprinosi iseljavanje mladih iz države, i ovdje u područnom uredu u Rijeci Hrvatskog zavoda za zapošljavanje diče se pozitivnim trendovima. Mjere su se, tvrdi predstavnica ureda, pokazale odličnima. Broj prijavljenih na zavodu najniži u odnosu na nekoliko proteklih godina. Za kolovoz mjesec 2015. godine imamo prijavljenih 13.181 osobu, što je za 2000 osoba manje nego što je bilo prošle godine. Trendovi su pozitivni u zapošljavanju upravo mladih, a u zavodu tvrde da zasluge za to u prvom redu pripadaju upravo državnoj aktivnoj politici zapošljavanja. Točni podaci govore da su i daleko veće zapošljavanje mladih na neodređeno vrijeme za gotovo 1/4 u odnosu na prošlu godinu, što isto je rezultat i posljedica korištenja mjera. Osobito dobro kod poslodavaca je prepoznata mjera stručnog osposobljavanja bez zasnivanja radnog odnosa, ali što je i važnije, mlade radnike zadržavaju na poslu i poslije osposobljavanja, jer je država i u tom slučaju predvidjela poticaje. Rezultat u stvari mogu jamčiti upravo poslodavci. Oni drže ključ uspjeha u svojim rukama. Uvijek je ključ u poslodavcu, međutim ovdje je simbioza između jednoga i drugoga. Dakle, mladi čovjek sa sobom nosi fiskalnu olakšicu ili voucher sa određenim sredstvima koje poslodavac može iskoristiti samo ako zaposli mladu osobu. Dakle, jedan bez drugoga ne mogu. Doprinos tribini daju i riječki gradonačelnik Vojko Obersnel, koji između ostaloga naglasio da su grad Rijeka, njegova trgovačka društva, ali i razne gradske ustanove i institucije, koristeći mjeru stručnog osposobljavanja, do danas primili ukupno 608 mladih radnika, od kojih je dobar dio poslije primljeni na posao.